i doslovno svom imenu prozor je uistinu prozor kroz koji se gledaju, bolje reći spajaju Bosna i Hercegovina u Herceg-Bosni. Prozor sa Gornjim Vakufom je u stvari kičma Herceg-Bosne. Zato je, kažu vojni stručnjaci, upravo u prozoru i započeo muslimansko-hrvatski sukob točno prije godinu dana, čiji je cilj bio slomiti kičmu u Hrvatskoj Republici Herceg-Bosne. Ovo je Maklje, brdo iznad prozora, a brdo iznad ovog brda, kako vole ljudi u šali reći, je Crni vrh. 4 muslimanske ofenzive su branitelji HVO-a posljednjih mjeseci do sada slomili upravo na Crnom vrhu. Javljamo se sa Crnog vrha, najpominjanije kote u ratnim izvješćima glavnog stožera HVO-a kada se radi o Ramskoj i Gornjevakufskoj bojišnici. Zbog čega je toliko značajna kota Crni vrh, pitali smo borce koji brane ove crte obrane. Crni vrh je značajan i za nas i za njih, i za općinu Prozor i za općinu Gornji Vakuf, jer kontroli Crni vrh kontrolira jednu i drugu općinu. Baš im je, kažu bojovnici, Crni vrh do sada bio crn, a bit će vele još crni. Mi imamo materijal, imamo moral, imamo volju. Oni su ispod nas. Radimo tako, eto. Očekujete li nove ofenzive? Pa očekujemo i intenzivno se i mi pripremamo za dejstva, a spremni smo u istom trenutku i dočekati valije na ovim prostorima. Mene je tamo nešto se primećuju za munice i tako. Uglavnom tu su dole, možete se ovako nekad pojavljivaju i tako. To. Što se pucalo na oči? Pa uočili smo ih dole ovako. Biće nešto možda. Možda bolje će biti. Teško da udare opet. Ako udare, zna se šta je opet. Imaće opet sigurno velike gubitke. Pogar ne mogu nas nikako dade. Sad mi možemo ići naprijed. Imamo i saznanja mi u brigadi da bi oni trebali tada nešto pokušati ovdje. Sumnjam da će uspjeti. Obilazimo prve crte. Jesen, sve se nekako priprema za zimu. Položaji dobro učvršćeni, skloništa i staništa napravljena i uređena. Evo, dobro je, može se. Kako je danas? Dobro je, mirno, nema nikakvih provokacija, ništa. Dobro. Može se, fino vrijeme, malo odmah. Sad ću. Što je ovo zatišće po vašem mišljenju? Pa ne znamo, nije, valjda sad ne smiju lišća opada, pa ne smiju se pojavljivati, vide se izdaleka, znaš. Prema tome to. Koliko si ovdje? Ovdje sam već imao jedno 6 mjeseci. Tuda. Što je najteže? Pa nije ništa teško. Najgore je bez djevojaka, ostalo sve može izdržati. Sretno. Hvala, hvala. Uvijek. Ajde, i ono 6 opet ide Mirno, izuzetno. Što? Pa nemam pojma. Opada im list izgleda, ne vide baš. Ne mogu se privlačiti najbolje. Pitamo bojovnike, u čemu su muslimanske postrojbe najjače vojnički? Oni su najopasniji sa svojim diverzantskim grupama. Tu upadaju, a kad doje do frontalne borbe onda nisu dobri. Jedno od diverzanta imaju dobre, koji se ubacuju u ovo naše područje. Tako ovdje prolaze jesenji dani, pokoji pokušaj muslimanskih diverzanata kao danas bude brzo otkriven i spriječen. Ali ovdje vele može svega manjkati, i hrane i municije, samo opreza ne smije nikada manjkati.